Moda i umjetnost su rodice. Mislim da se sigurno moda inspirira umjetnošću, ali često umjetnost isto krene tim nekim flowom koji se događa i zapadne zapravo u modu neku. U trenutku dok me najviše inspirirala sam bila možda nadahnuta najviše sa Vivienne Westwood. Smatram da je zapravo bilo kakav oblik odijevanja ili stavljanja bilo čega na svoje tijelo oblik mode. Ja to najviše radim kroz tetovaže. Drago mi je da mogu biti dio toga da mijenjam zapravo ne samo trenutačnu modu, nego da utječem na to kako netko doživljava sebe, a samim time možda kako neko promijeni sliku o sebi i onda se osjeća bolje u svom tijelu, samim time se osjeća bolje u nekoj drugoj odjeći i tako povezano je sve lijepo, ne znam. Moda je prisutna u svakodnevnom životu i ljudi se vole na taj način izražavati jer je to najjednostavniji način razumijevanja i izražavanja. Pa čak i kad se ne bave umjetnošću, a žele se umjetnički izraziti, izražavaju se kroz modu. U svojim radovima, ja sam koreograf i dizajner, sam sama dizajnirala kostime zadnjih 10 godina za sve svoje predstave. To je drukčija moda nego ona moda za ulicu, moda za svakodnevnicu. To je moda koja je povezana zapravo s umjetnošću, a opet treba reflektirati svakodnevnicu, zato što moda u samom nazivu sadržava zapravo tu refleksiju nečeg novoga, nešto što je duh ulice, duh svakodnevnice. Moda za mene je jedna vrsta umjetnosti. Zapravo u tom cijelom mom poslu i produkciji i pripremi seta i ostvarivanja nekog moodboarda moram priznati da najviše uživam spajajući sve te umjetnike koji će stvoriti vizual koji paše u neku atmosferu koju smo mi zamislili. Uživam gledat ljude koji su kroz modu hrabri, koji se osjećaju ugodno na taj način, koji eksperimentiraju i koji imaju osjećaj spojit nespojivo. To je u biti nešto što me najviše fascinira.